Nobody else is going to. Thank you.
Malo. E sad nešto malo iznenađenje za vas. Ajde da pogodite koju pjesmu će moj kolega. Mislim da svi znate. Evo, ostanite tu. Pogodite, onda ću... Onda, mislim, hajmo mi. Let's start. treću pjesmu, to je iz Indonezije.
mislim, ovo je inače na sundanis onaj jezik, nisam nije razumijela, ne znam o čemu se radi. Kao što znate, imamo više od 17.000 ostrva u Indoneziji, ali ipak je, ako što znate gdje se nalazi, je li gospodin, vi znate gdje se nalazi Indonezija? Pa sami što vidim. Da, da, da. Indonezija se nalazi u jugoistočnoj Aziji. Eto, hajde, nastavimo. Let's see. Pojačaj malo predstaviti.